i Damira Vanđelića kao člana i predsjednika nacionalnog odbora prije. Pa evo, krenut ćemo od Davora Filipovića. On je danas eksplicitno rekao da vidi odgovornost Damira Vanđelića. On je prozvao prethodni nadzorni odbor, dakle sastav nadzornog odbora prije nego što je on došao u njega, jer je u njihovo vrijeme potpisan ugovor, a kad potpisujete takav ugovor gdje je riječ o tolikoj količini energenta, provjerite valjda o kakvoj je firmi riječ i kakav je opći kontekst takvog poslovanja. Dakle, ponovit ću još jednom, pjevajte, zviždite, operite se ako se možete oprati. Ovdje očito vidimo da puno tih aktera koji su bili unutar INE sada prozivaju jedni drugi. Tako da sugeriram da pitate gospodina Vanđelića što misli o optužbama izravnim ministra Filipovića, a ministar Filipović je danas rekao da se on ne osjeća odgovor. Pa sad se postavlja pitanje, dakle, ja ću ponoviti, mi smo ovdje zbog 44% kojeg u INI ima Hrvatska država. Da pa će postavlja se sada pitanje, je li trebamo uopće imati udjela tamo? Zašto? Zašto bi ovako INI, ili spominjao se otkup INI, ili je bolje privatizirati do kraja, pa onda privatni vlasnik će naravno štititi svoje vlasništvo. Nećemo se dogoditi da propuh od milijarde kuna nastaje, a da nitko ništa ne vidi, nego da se reagira tek po prijavi porezne uprave kad nekom zlatnom dedi legne 500 milijuna kuna na račun. Dakle, da se vratim na pitanje, aktere ove morate izravno pitati dalje o tome. Ovdje se treba staviti medijski megafon, a ne prigušivač, a građane treba podsjetiti kad dođe hladna zima, a vrlo vjerojatno će biti i socijalnih nemira, točno znaju adrese na koje trebaju otići i pokucati. Ponovit ću još jednom, ako je napraviti izračun po kućanstvu, dragi građani, najmanje jedan mjesec, ako ne i dva mjeseca, po skupim cijenama ste se mogli grijati samo na ovome što je ovdje uzeto iz INE, u kojoj je 44% vašeg vlasništva.